vrlo je bitno odabrati rasvjetu koja će najprije dati dovoljnu količinu svjetla, pa i boju svjetla koja je poželjna da je toplo bijela s obzirom na današnju LED tehnologiju koja je sve prisutna. Ono što je bitno je sami dizajn rasvjetnih tijela, da i u trenucima kada svijetle ali kada ne svijetle da budu dekoracija u prostoru, da budu primjereni stilu uređenja samog prostora. I ono što je još jako bitno gdje ljudi često griješe je odabir same dimenzije visećeg tog tijela koje je na stropu. Vrlo je bitno, ukoliko imamo recimo šank, pa na šank postavimo visilice, kada biramo rasvjetno tijelo iza blagovanskog stola, da to ne bude rasvjetno tijelo koje ima vertikalnu liniju, znači da je to nešto što je nadgradno, ali u samu liniju stropa, zato što u samom prostoru koji je povezan, to je najčešće kuhinja, blagovaonica i dnevni boravak, je nužno, dovoljno, potrebno samo jedno rasvjetno tijelo koje viseće. Sve ostalo mora biti prilagođeno njemu na način da ono bude u centru pažnje. Tako ovdje imamo jedan primjer blagovanskog stola koji ima viseće tijelo, znači jednu visilicu koja je vrlo elegantnog, jednostavnog, minimalističkog dizajna i uz pravilan odabir boje, to je rasvjetno tijelo koje će se uklopiti gotovo u svaki stil. Ponekad ćemo odabrati rasvjetno tijelo na način da se uklapa u stil prostora pa dobijemo jedan ujednačeni izražaj doživljaj. Ponekad možemo ići kontrastom kao što je ovdje. Ovdje imam primjer rasvjetnog tijela koje je nekakva kombinacija industrijskog i romantičnog stila, a koji je uklopljen u ladanjski stil. Tako da smo dobili zapravo jednu raznovrsnost izražaja, stilova, dimenzija, ali je sve zapravo materijalima i bojama odlično povezano, tako da dobijemo jedno dodatno prostorno bogatstvo. I rasvjetno tijelo na taj način dobiva još jedan dodatni značaj, postaje zaista pravi ukras u prostoru. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.